Danas je struje jedan od važnijih elemenata potrošnje. Republika Srpska je jedina izvozi u regionu struju. Zato možemo da držimo na veoma niskom nivou našu struju. Mi ćemo ostati na istoj cijeni struje za stanovništvo. Jedini stvarni razvoj koji se desio u Ribniku desio se za vrijeme SNSD-a. Ja sam ponosna na ono što smo ovdje uradili i zato je jedini politički odgovor izglasati SNSD. Volim doći ovdje zato što je Ribnik mjesto našeg uspjeha, svih tih divnih projekata, odnosa među nama ljudima. Volim zato što ste dobri ljudi, zato što cijenite uspjeh i cijenite podršku i pomoć. Mi u Ribniku smo još prije 20 godina izabrali svoj politički put. Izabrali da budemo dio jedne velike porodice koja se zove Savez nezavisnih socijaldemokrata na čelu sa najvećim među nama našim predsjednikom Miloradom Dodikom i nećemo mijenjati taj put. Od svih komunalnih objekata sve je urađeno i ponosim se na to. Zato što je to urađeno s vama i za vas. I uvijek se pitam da to nismo radili tako, danas bi ovo sigurno bilo jedno poprilično pusto mjesto, bez jedne riješenog problema. Želim vam puno zdravlja, sreće, želim vam sve najbolje. Zato sa mnom uskliknite jednostavno i snažno. Živjela Republika Srpska! Hvala vam, živi zdravi bili!